moje ime je Tomica Mađerčić, dolazim iz Zagreba, rodio sam se u Zagrebu, u principu radim već od 2013. u firmi koja se zove CHDOO. Jest da je firma, ali radi se o sportu, koji u principu na neki način sam i pasionirani obožavatelj, posebno rukometaka, u kojem u principu, čime se na neki način i bavim, više organizacijom nego da igram rukomet. Da, prijavio sam se prije 3 godine na Project Management Award sa projektom Final Four Seha Gazprom Lige. Samim time sam poslije i osvojio tu nagradu, za što se u stvari nisam na početku nadao. Sam projekt je na početku, kao što sam ga i tada prikazao, nije baš išao uspješno. Nakon nekoliko godina je onda doživio, upravo 2016. godine, jedan veliki uspjeh u Hrvatskoj. On je već od tada polučio sjajne rezultate. Ako mladi project menadžeri ne pokažu i ne uvjere one druge što oni to zaista radi, ako će to zaista biti još uvijek imaginarna disciplina koju nitko ne vidi, koja se skriva iza nečeg računala ili nečeg ludog, ako se mogu tako izraziti, mozga, to neće niko cijeniti. Tako da je na neki način i na samim nama da mi to ispravimo, da uvjerimo i pokažemo društvu što je to u stvari project management. U Hrvatskoj imamo sjajnih mladih projektnih voditelja, ne samo u ovom čime se ja bavim, nego i generalno, pa vjerujem da u bližoj budućnosti Hrvatska ne bi trebala imati problema u tome, barem onako kako ja to vidim.